Bog svima i dobrodošli u još jedan školski program. A u današnjoj emisiji malo ćemo češljati po i oko interneta, no kad sam već kod interneta, da vas podsjetim na našu adresu elektroničke pošte, dakle skolski-program@hrt.hr. Sve ideje, pitanja, nedoumice koje imate možete nam slobodno slati, mi ćemo na sve to odgovoriti, a osim toga tako možete i sudjelovati u stvaranju naše emisije. No, to nije sve, ovo je bio samo početak. Pogledajte što smo vam sve pripremili za danas. Dakle, na početku malo ćemo razgovarati u studiju o sigurnosti na internetu. Nakon toga slijedi emisija Na vrh jezika. Ovog puta tema je performans i za kraj naša stalna rubrika Važno je pitati, a mi ćemo dati i važan odgovor na važno pitanje. Za početak pogledajmo prilog iz informatičke radionice u osnovnoj školi Lovre Plemenitog Matačića. Ako nisi na internetu, ne postojiš. Čini se kako ova izreka sve više postaje naša realnost. Korisnici interneta sve su mlađi, a mogućnosti koje on pruža sve veće. Najviše koristim internet za Facebook i za gledanje filmova i YouTube, za muziku. Koristim mail kako bi se čula sa svojim prijateljicama s kojima se ne vidim često. Da se dopisam s prijateljima, da pogledam neke informacije koje me zanimaju i tako. Pa za školu malo, slušanje muzike, dopisivanje sa prijateljima, pa onda za uređivanje fotografija. Dnevno koristim internet po 3-4 sata. 2 sata najviše. 2-3 sata, otprilike sat 2. Ja mislim da postoji pametnijih stvari u životu nego satima i satima biti na internetu. Zabava, izvor informacija, vid komunikacije, sve je to internet. Ali uz brojne prednosti, web prostranstvo krije i mnoge opasnosti. Najviše se čuvam virusa da mi ne bi pao sistem na kompjuteru. Moramo se bojati toga da bi nam mogli provaliti u profil, napraviti nešto loše na našem profilu. Mogu se, naprimjer, na Facebooku, mogu napraviti nekakvu grupu u kojom ću povrijediti nekog čovjeka ili tako nešto nepromišljeno napisati. Da, vidjela sam grupe mržnje. One psihički mogu uzrujati osobu prema koje su usmjerene. Svašta se može dogoditi, treba biti oprezan. Pa, ja nisam imao loše iskustvo, a znam neke koji su imali, na primjer, napravio lažni profil Facebooka i onda imaju problema s tim i tako. Naravno da nećeš sam staviti na internet nešto što tebi ne paše, a o drugima pa možeš ga prijaviti ako stavi takav sadržaj. Ne smijemo nikom davati lozinke od profila i ne smijemo ići na stranice koje nisu pouzdane. Da bi djeca spretno i sigurno surfala netom, brinu se i škole, koje uz redovne sate informatiku nude i kao izborni predmet. Svakako jedna od tema korištenja interneta je i kako se zaštititi od neželjenih poruka. Znači ne otvarati e-mail poruke čudnog sadržaja, znači stranih sumnjivih pošiljatelja jer ne znaju njihove namjere. I naravno reći im da mnogi lažiraju svoje podatke. Unatoč brojnim opasnostima internet može biti itekako koristan alat za nastavu, ali opet treba biti oprezan jer web prostranstvo krije i mnoštvo netočnih podataka. Pomaže mi za lektiru, za povijest, referat i za fiziku i kemiju, nešto što me zanima. Mogu naći puno izvora za referate, za školske ove aktivnosti. Skoro mi se dogodilo da sam stavila nešto krivo u referat. Pa na kraju se nije dogodilo jer mi je tata išao sve prekontrolirati pa je skužio da sam napisala azot umjesto dušika. Baš poput svakog drugog alata, internet može biti opasan ako se njime ne znate pravilno služiti. Stoga budite oprezni. I naravno, ne pretjerujte sa surfanjem, jer realnost je mnogo zanimljivija od virtualnog svijeta. A
o sigurnoj uporabi interneta razgovarat ću danas s gošćama koje nam dolaze iz osnovne škole Veliki Bukovec. Prvo ću predstaviti profesoricu, to je Lidija Kralj. Ona je profesorica matematike i informatike i glavna urednica stranice Učitelji HR te e-twinning ambasadorica. Sam dobro rekao sve? Jeste. Da, i tu su naše dakle, cure koje su osmi razred. Ovako, od mene pa nadalje, Sara, Maja, Viktorija i Petra. Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Školski program. Dobar dan. Evo sad vi, cure, slušajte odgovor na pitanje koje ću postaviti profesorici, a profesorica će mi objasniti uopće što znači biti e-twinning ambasadorica. Pa ja sam e-twinning ambasadorica za Hrvatsku. To znači da na skupovima e-twinning učitelja predstavljam Hrvatsku. A u okviru Hrvatske prezentiram e-twinning i pomažem kolegicama i kolegama da se što bolje snađu u međunarodnim školskim projektima. Jel vi imate one ambasadorske registarske tablice? Pa ne još, nažalost, ali jednog dana možda. Što je uopće e-twinning? E-twinning je međunarodna mreža za školske projekte. Obuhvaća zemlje Europske unije, Hrvatsku i još neke članice. Dobro, i kako je nastala sada ta ideja za akciju Sigurnost na internetu? Pa mi se temom sigurnosti djece na internetu u školama bavimo već dulje vrijeme. Ja sam primijetila da mnoge zemlje imaju izvrsne nacionalne kampanje, što Hrvatska nema, i zaključila da je vrijeme da mi u Hrvatskoj počnemo nešto poduzimati na tom području. Prošle godine portal Učitelji HR organizirao je manju akciju u kojoj smo pozvali učitelje u školama da održe barem jedan nastavni sat na temu primjerenog, odgovornog i sigurnog korištenja interneta. Obzirom da je ta akcija uspjela, ove godine smo odlučili krenuti u većem obujmu, obuhvatiti učenike, učitelje i roditelje. Već smo spomenuli, dakle, e-twinning, sigurno postoji internetska stranica. Možete nam ovoga i pokazati kakva je internetska stranica? Može, nema problema. Pokazat tako da naši, vam, da naši gledatelji vide, a ja ću vam postaviti sljedeće pitanje. Dakle, uz akciju je proveden natječaj. Kakav je taj natječaj bio, o čemu se radilo? Pa ideja za natječaj je bila namijenjena učenicima. Dakle, osmišljeno je zapravo pedagoški, odnosno mi u Hrvatskoj nemamo dovoljno materijala za poučavanje o sigurnim internetu. A najbolji način da to napravimo je pozvati učenike da sami osmisle takve materijale. Naravno, da bi oni mogli napraviti audiovizualne, multimedijske materijale, oni moraju najprije proučiti sadržaje, naučiti puno o sigurnosti na internetu da bi svojim vršnjacima mogli davati savjete. I na taj način odaziv na akciju bio izvrstan i vjerujem da su učenici i puno naučili i zapravo pokazali koliko puno znaju. E pa sad ćemo pitati naše učenice kako i zašto su se one odlučile. Dakle, Sara, evo, zašto si se ti uključila u tu akciju? Kako ti je bilo sudjelovati u toj akciji? Pa bilo mi jako lijepo sudjelovati u toj akciji. Uključila smo se, znači, prvo kad smo bili na međunarodnom projektu s Britancima i Slovencima, te onda kad je profesorica spomenula da će ove godine biti multimedijska izložba učeničkih radova, odmah smo krenuli u tu akciju izrađivati neke igrice na tu temu sigurnosti. Majo, jesi ti uključila zato što se uključila Sara ili zato što se uključio netko drugi ili zato što si se htjela uključiti? Pa prvenstveno zato jer sam se htjela uključiti, jer sam htjela saznati više o sigurnosti nego što smo učili na satovima. Dobro, Viktorija, kada ste se vi uključili u tu akciju sve skupa, kada je to počelo? To je počelo već početkom 11. mjeseca stvaranjem prvih igara o sigurnosti na internetu. A koji je bio tvoj razlog zašto si se uključila u akciju? Jesi sama u svojoj svakodnevnici osjetila potrebu da moraš nešto više znati o sigurnosti na internetu? Pa na neki način da, jer je potrebno je naučiti naše vršnjake i čak i mlađu djecu da imaju više literature o tome kako se pravilnije zaštititi na internetu. I Petra, još nam je ostalo da nam ti kažeš koji su tvoji razlozi bili. Ja sam se uključila jer sam htjela saznati više o internetu i kako se zaštititi. I zato jer sve što smo naučili smo htjeli prenijeti na naše vršnjake. Profesorica će nam pokazati dakle neke igre u kojima su dakle, naše gošće sudjelovale, a možemo opet redom, Sara, možeš nam objasniti o kakvim igrama se radilo. Da, ja sam imala kviz koji govori o mogućim problemima na društvenim mrežama. Naprimjer, što je najpametnije učiniti kad nam netko pošalje prijeteći email? Kviz se sastoji od par pitanja u kojem je jedan odgovor točan. Dobro, možeš nam dati primjer na primjer jednog pitanja i odgovora, čisto ovako za naše gledatelje, ako možda ne vide, ako su slova premalena.
Što je najpametnije za činiti kad se neko pošalje prijeteći e-mail? Koji su ponuđeni odgovori? Evo da vidim je li bi ja točno odgovorio. Ponuđeni su da se trebamo obratiti starijima osobama ili roditeljima, učiteljima. To ja nikad ne bi drugo. Da li trebamo to skrivati u sebi, da li trebamo samo zaboraviti, ili da li trebamo poslati također prijeteći e-mail isto toj osobi. Aha, to znači kao da se vraća, onako kao što smo mi dobili. A ja mislim ipak profesorica da je prvi osjetan, prvi je točan, odgovor točan je prvi. Dakle, da trebamo se posavjetovati sa starijim i ozbiljnim osobama. Ako niste sigurni, djevojka će vam sigurno dati savjet, dobro. Dobro, to je dakle bila jedna igra, bilo još igara, je li tako? Dobro, može nam Maja objasniti svoju igru? Ja sam napravila igru za najmlađe. Oni trebaju kroz tu igru naučiti kako se pravilno zaštititi na elektroničkoj pošti, odnosno neželjenih poruka. Dobro, a kako je ta igra izgledala, možeš nam malo opisati? Pa trebalo se izbjegavati... Jel to to? To je to. Aha, trebamo izbjegavati neželjenu poštu, a trebamo loviti elektroničku poštu, odnosno poruke. Dobro, i onda se skupljaju tu bodovi i kojima više bodova, taj je sigurniji na internetu. Tako je. Dobro. Viktorija, tvoja igra kako je izgledala? Moja igra je bila u stvari jedan isto igra, znači za mlađe, ali tu negdje razina 3. i 4. razreda. U toj igri lete poruke i trebamo skupljati dobre, znači dobre pravila na internetu. To je to, je li tako? To je to, da. Dobro, poruka lete i... A loših se trebamo kloniti. Loše ne smijemo skupljati jer ako skupimo lošu poruku, onda izgubimo bodove. Dobro, možeš nam dati primjer jedne dobre poruke, jedne loše poruke. Ne moraš na pamet baš kako su zvučale od prilike. Jedna dobra poruka bi bila pravilno zaštiti svoje podatke na internetu, a jedna loša poruka bi bila, na primjer, da smijemo objavljivati svaku sliku koju se poslikamo. A to nikako ne bismo smjeli svaku svoju sliku objavljivati? Apsolutno. Ono što djeca ne razmišljaju dok su male, što kad jednog dana njihovi potencijalni osobe koje će ih zaposliti pogledaju te fotografije ili što ako ih pogledaju učitelji u školi. Dakle, u svakom slučaju razmisliti prije nego što objaviš. Pa možda poslodavci i učitelji ne bi trebali imati pristup onda tim fotografijama, ali to je... Nažalost, društvene mreže za odrasle nisu uopće zatvorene, pa bilo tko može pronaći što god želi o bilo kome. Treba biti oprezan. Petra, ostala nam je tvoja igra, moraš